Kad god pomisliš odustati od svojih snova, ciljeva, od osobe koju voliš, razmisli još jednom. Razmisli. I pitaj se da li je stvarno kraj. Ako postoji trun sumnje, priča nije završena. Čovjek može sumnjati u sve, ali nikada u svoje emocije. Ono što zaista osjećaš, najveća je istina ikada. Ne zaboravi da želje koje skrivaš ispod kože ne možeš sakriti od samoga sebe. To si ti. To je ono gdje zaista pripadaš. I sad taj svijet koji ste stvorili u glavi, svi ti planovi za budućnost, te priče koje još nisu ni postale djela, to si ti. Dosta puta ćeš biti iznervirana. Htjeti da odiš negdje. Ali osoba koju se poželiš vratiti, to je to. To si ti. Desit će se i da uđeš u loš životni period. Zamrziš sebe. Gadit će ti se izlasci. Upoznavanje novih ljudi. Važni osmijes. Ali uvijek će postojati neko sa kim biste se opet iskreno smijali. To je to. To si ti. Dogodit će se i da učutiš. Ne progovaraš ni riječ danima. Ali da je tu osoba prava osoba koja ti fali. Pričali biste satima o raznim temama. I nikada, ni sekunde, ne bi bilo dosadno. Da li sada razumiješ gdje ti je mjesto? To je to. To si ti, jevo te. Nemoj da odustaneš. Nemoj. Nivo se iznad toga.